Pa politika, nažalost, drži obrazovanje, neću sad reći možda zadnjom rupom nasvirali, ali definitivno ono među zadnjim rupama nasvirali. Ja sam 16 godina bio učitelj i bio sam sindikalni povjerenik u svojoj gimnaziji i poznata mi je ta materija i ta tema borbe učitelja za svoja prava. No ono što je žalosno da opet su dvostruki kriteriji. Plenković jedne prima, druge ne prima. Ministar Fuchs jedne prima, druge ne prima. I ja sigurno neću ovdje agitirati za bilo koje sindikate, ne znam, ako ne sindikat preporod ili nekoga, ali nedopustivo da nisi otvoren svakom sindikatu, da ne primiš te ljude na razgovor i da ne čuješ što ti radi, što ti kaže teren. Ministar Fuchs u reforme i ovu posljednju koju je ušao, neslavno je propala, to je svima jasno da je propala, cjelodnevnog obrazovanja i tako dalje, opet je ušao da nije uopće razgovarao sa sindikatima, s učiteljskim vijećima, s roditeljskim vijećima. Dakle, oni vam se ponašaju, ja ne znam sad ima li to veze jer je čovjek veterinar. Mislim, on je vjerojatno stručnjak za životinje, ali ja neću sad umanjiti jer netko ne mora biti možda i iz tog dijela, a da dobro upravlja ministarstvom, jel? Ali čovjek se potpuno pogubio i on jednostavno donosi određene odluke i reforme bez baze. I to sad mene isto žalosti. On priča o koeficijentima, sindikati, na primjer, iz preporoda kažu da bi htjeli da se razgovara na koji način su doneseni ti koeficijenti, da ih zanima kako je uopće to strukturirano, no premijer i njih vrijeđa. Dakle, on je potpuno pogubljen čovjek i bilo bi stvarno korektno u redu da nam da izbore, da onda narod odluči što će dalje.